okupili u malom broju poštujući protuepidemijske mjere kako bismo obilježili smrt našega prvoga predsjednika Stjepana Radića. Inače, ova godina za HSS je izuzetno značajna zbog niza obljetnica. Dakle, mi ove godine obilježavamo 150. obljetnicu od rođenja Stjepana Radića, 100. obljetnicu od Ustava Neutralne seljačke republike, zapravo našeg prvog stranačkog programa, i 30. obljetnicu povratka izborne Hrvatske seljačke stranke u domovinu. Ono što je isto tako važno za naglasiti za našega prvoga predsjednika Stjepana Radića je to da je on bio jedan od rijetkih, usudio bi se reći jedini europski političar koji je nosio nadimak učitelja. To puno govori i o samoj Hrvatskoj seljačkoj stranci i o identitetu te stranke. Rijetko koji političari mogu nositi tako častan nadimak. Sve one probleme s kojima se danas hrvatsko društvo i hrvatska država susreću, zapravo je Stjepan Radić uočio upravo prije 100 godina u našem, dakle, Ustavu Neutralne seljačke republike i u našem prvom stranačkom programu. Radić je bio političar zasigurno ispred svoga vremena. Čovjek koji je među prvima progovarao o ravnopravnosti spolova, o ekologiji, o zelenoj politici, o ravnopravnosti i emancipaciji žena i o nacionalnim manjinama. I upravo zbog toga i mi u Hrvatskoj seljačkoj stranci uvijek mu se vraćamo i sva naša programska načela utemeljena u Novoj Republici uvelike imaju svoja uporišta u Ustavu Neutralne seljačke republike i u nauku našega učitelja i prvoga predsjednika Stjepana Radića.